hrvatskom narodu svoje politike koji će biti predstavljanje u Lisinskome sada u subotu, svoj program, mi idemo, Domovinski pokret ide svojim putem. Svojim putem i mogu vam, evo jedino vam mogu reći, sljedeće vlade nema bez Domovinskog pokreta. A ja očekujem da je mi slažemo i da mi postignemo rezultat na izborima. Pustite ankete, pustite sve, pokazat će glasači 17.4. kad se zatvore birališta, tko će biti taj koji će slagati hrvatsku vladu. Ja sam u ovo siguran da će to biti Domovinski pokret. Rekao sam na početku svog izlaganja, nemojte me svrstavati među dva čovjeka koji za ovu državu, da se ja trebam svrstavati za njih. Ako se iko treba svrstavati, njih dvojica se trebaju svrstati za mene. Ko su ta dva čovjeka da bi se ja svrstavao i za Andreja Plenkovića koji je sa SDSS-om ili ove lijeve koalicije predvođeno Možemo i SDP, onda bi se ja trebao svrstavati za njih. Domovinski pokret se ne svrstava iza nikoga. Izlazimo na izbore, izlazimo pred hrvatski narod sa drugačijim politikama, sa drugačijim programom i pozivamo hrvatski narod da bira nas, a ne s kim ćemo se mi svrstati. Nek oni razmišljaju o nama, a ne mi o njima uopće ne razmišljamo, osim da ćemo ih pobijediti na izborima. Evo, jedino o tome razmišljamo. Znači da ni pod koju cijenu nećete podržati niti jedni ni drugi ako bude potrebno? Ja sam rekao da će Domovinski pokret biti taj koji će sastavljati hrvatsku vladu. Možete vi nju sastaviti na način da ste vi jezičac na vagi? To će reći hrvatski građani. To nećete reći ni vi, ni ja. Niti možemo sad reći niti vi, niti ja sa sigurnošću. Ali će to hrvatski građani reći na izborima. Ja se nadam da će hrvatski građani, da je hrvatskim građanima dosta ova dva ega koja rade cirkus od ove države, da im je toga dosta i da će izabrati jednu novu opciju, a to je Domovinski pokret, i da ćemo mi biti ti koji će slagati buduću hrvatsku vladu. Bez Domovinskog pokreta neće biti sljedeća vlada, to je sigurno. Ali ako građani daju relativnu pobjedu, recimo Zoranu Milanoviću, hoćete li ga vi onda podržati? Ako dron doleti ko što je doletio prije dvije godine ovdje, sad doleti nam iz mala nuklearna bomba i neće ni biti izbora u Republici Hrvatskoj. Ako ćemo razgovarati na ako bude, ako ne bude, ne, mi idemo čisti, idemo sa svojim ljudima, sa svojim programom, izlazimo pred hrvatske građane, na hrvatskim građanima, na Hrvaticama i Hrvatima, naglašavam, će biti izbor tko će ih voditi. Ja sam siguran da će to biti Domovinski pokret.